Uz podršku misije OSCE u Bosni i Hercegovini i u saradnji sa međureligijskim vijećem i kulturnim društvima Napredak, preporod i prosvjeta, na debati Tuzla, grad kulturne raznolikosti, promovisane su pozitivne vrijednosti i značaj očuvanja zajedničke i kulturne baštine ovih prostora. Cilj je promocija kulturne raznolikosti kao jedne univerzalne vrijednosti koju su prepoznale i Ujedinjene nacije i priznale je kao baštinu čovječanstva i time dali smjernicu svim svojim članicama, državama da ove vrijednosti njeguju. Predstavnici religijskih društava i zajednica u okviru debate su se osvrnuli na doprinosu u kreiranju zajedničke raznolikosti i ukazali na značaj njegovanja dijaloga. Na području Bosne i Hercegovine moguće je govoriti o višestoljetnoj tradiciji suživota i tolerancije, gdje su prvenstveno se ovdje suočile različite civilizacije, dakle civilizacije istoka i zapada, a s druge strane i najveće religijske tradicije islama, katoličanstva i judaizma. Svaki čovjek koji je hrišćanin i koji uči i vjeruje da je Gospod Isus Hristos poslan od svijeta, da bi približio ljude sebi, treba, ako se naziva hrišćaninom i nosi krst svoj, da voli sve ljude. Različitosti su date od Boga i one postoje od kada postoji i čovjek, stoga je veoma bitno promovisati svoju kulturu i duhovnosti, istaknuto je između ostalog ovom prilikom. Da neće da su ovo stvari koje treba da se dešavaju stvari koje su prirodne i koje su uvijek bile prisutne na području Bosne i Hercegovine. Mi živimo zajedno. Mi smo grad zajedničkog života i zahvaljujući tome smo najmultikulturalniji grad u Bosni i Hercegovini i šire. Međunarodni dan kulturne raznolikosti za dijalog i razvoj obilježava se po univerzalnoj deklaraciji o kulturnoj raznolikosti koju je usvojila Generalna skupština UNESCO-a.